Dobar dan, dragi posjetitelji. U ovom videu ću objasniti kako možete konvertirati ritam u kojem svira revo bubanj i umjesto njega postaviti neku drugu mapu, recimo da je to popularni Real Drum Kit. Da vidimo što se događa kada direktno na klavijaturi napravimo ovu izmjenu. Kao što ste mogli čuti, direktna zamjena ne zvuči dobro. Problem nastaje zbog mapinga, zbog drugačije pozicije elemenata kod revo bubnja. Kod revo bubnja se na tonovima D-1, S-1 i E-1 nalaze činele. One sviraju dobro, ali sve do onog trenutka dok ne zamijenimo vrstu bubnja. Ovo možemo provjeriti i u split edit pregledu. Cjelokupan raspored elemenata revo bubnja možemo vidjeti u uputama na stranicama od 31 do 34. Kod Genosa postoji 10 tipova revo bubnja i svaki od njih ima 13 hi-hat činela. Njihov raspored nije u skladu sa standardnim mappingom i one stvaraju najveće probleme kod ove konverzije. Hi-hat činele se nalaze od 13. do 22. mjesta i ako to usporedimo sa standardnim bubnjem, vidjet ćete da se ovdje nalaze sasvim neki drugi elementi. I to je razlog zašto bubanj ne zvuči dobro kada maknemo revo kit. Nakon ovih fus činela dolaze elementi koji su slični po nazivu, ali zvuk ponekad i nije isti. Zato kod konverzije treba paziti i na ovaj dio mappinga. Nakon ovoga dolaze elementi koji su gotovo identični. Ovo je standardni mapping General MIDI bubnja i najčešće ne stvara probleme. Jedino se mijenja zvuk ovisno o načinu sempliranja kita. Mapping možemo mijenjati tako da svaki element prilagodimo u nekakvom MIDI editoru, u nekakvom DAW-u. Međutim, to možemo napraviti mnogo brže i jednostavnije ako koristimo programčić Revo Drum Cleaner. On je besplatan i možete ga preuzeti s linka koji se nalazi u opisu videa. Koristim ovu priliku da se zahvalim autoru Jørgen Sørensenu i ako ste u prilici, možete donacijom poduprijeti njegov rad. Na njegovoj stranici naći ćete mnogo odličnog materijala i programa koje je on sam izradio. Upotreba Revo Drum Cleanera je vrlo jednostavna. Možemo prilagoditi njegovu veličinu po želji i najprije ću kreirati novu šemu.
Na desnoj strani biram pozicije na koje će se premjestiti hi-hatovi. Na isti način mogu prilagoditi i sve elemente revo bubnja, a i na kraju ću raspored spremiti pod imenom recimo Kasper hi-hat. Konverzija bubnja je sada svedena samo na par klikova mišem. U mom slučaju odabrati ću samo 10. kanal i upotrijebit ću šemu pod nazivom Revo 2 Standard. Poslušajte kako zvuči konvertirani ritam u klavijaturi i napravio sam samo konverziju, njega nisam dodatno uređivao. Kao što ste mogli vidjeti i kao što ste čuli, može se napraviti odličan posao. Možda je i bolje legao ovaj Real Drum Kit, jer ritam ima dodatnu čvrstoću. Naravno, ove elemente možemo još doraditi i postaviti u bolji odnos. U svakom slučaju, ovo je odličan način da ritmove s Genosa prilagodimo i koristimo u Tyros ili PSR S seriji. Nadam se da je video bio koristan i zanimljiv i bit će mi zadovoljstvo ako kliknete like, ako video podijelite na društvenim mrežama i naravno, ako želite možete napisati komentar. Pitajte ako vas nešto interesira, a za sada toliko. Hvala vam na gledanju i do idućeg susreta želim vam sve najbolje. Pozdrav od Kaspera.